Dok je Apolon boravio u Korintu, Pavao, pošto je prošao gornje predjele, dođe u Efes gdje nađe neke učenike te ih upita: jeste li primili Duha Svetoga kad ste postali vjernici? Ne, nismo ni čuli da postoji Duh Sveti, rekoše oni. Djela 19. poglavlje, 1. i 2. redak. Životodavni sok. Danas mnogi ne znaju za djelovanje Svetog Duha na srce poput onih vjernika u Efezu. Pa ipak nijedna istina nije jasnije otkrivena u Božjoj riječi. Proroci i apostoli su govorili mnogo o tome. Sam Krist upućuje našu pozornost na rast u biljnom svijetu kao ilustraciju sile njegovog duha u održavanju duhovnog života. Sok vinove loze, podižući se od korijena, razdjeljuje se po lozama, održavajući rast i stvarajući plod. Tako i životodavna sila Svetoga Duha, koja dolazi od Spasitelja, natapa dušu, obnavlja pobude i osjećaje i dovodi čak i misli u poslušnost Božjoj volji, omogućujući da onaj koji je prima donese dragocjen plod svetih dijela. Autor ovog duhovnog života, koji se ne vidi, kao i točna metoda kojom se život daje i održava, izvan su domašaja razumijevanja ljudske filozofije. Ipak djelovanje duha je uvijek u skladu s pisanom riječi. Kao što je u prirodnom, tako je i u duhovnom svijetu. Prirodni život se božanskom silom čuva iz trenutka u trenutak, pa ipak on se ne održava izravnim čudom, već upotrebom blagoslova koji se stavljaju nama na raspolaganje. Tako se duhovni život održava upotrebom onih sredstava koja nam daruje proviđenje. Ako Kristov sljedbenik izraste u savršenog čovjeka k mjeri punine veličine Kristove, Efežanima 4. poglavlje 13. redak, on mora jesti od kruha života i piti od vode spasenja. On mora bdjeti, moliti se i raditi u svemu što je Bog izložio u svojoj riječi. Božji mir i blagoslov i izobilje blagodati Božjeg Duha Svetog želim svima u novom danu.